danas, 2023. dobivamo novu školsku sportsku dvoranu, zahvaljujući Primorsko-goranskoj županiji. I ja se osobno, ali i u ime cijele škole, zahvaljujem i županu Zlatku Komadini na svim ovim ulaganjima, jer smo stvarno sada kompletirani. Prije roka, moram to naglasiti jer to danas nije često na gradilištima, niknula je ova fantastična školska sportska dvorana koja će služiti ne samo vama, nego naravno i generacijama učenika koje dolaze nakon vas. Koristit će ju naravno učenici medicinske škole ovdje u Rijeci, isto tako učeničkog doma Kvarner, ali isto tako i mnogobrojni rekreativci koji gravitiraju u ovom dijelu grada, jer praktički dvorana se nalazi, rekao bih, u samom srcu grada. Tu su i dvije, naravno, profesorice tjelesnog odgoja koje, kako mi je pročelnica Edita rekla, su bile onaj motor koji je ovo gurao da se konačno desi. Sve se ovdje rukama prenosilo, rastavljali strojevi i dizalice da bi se iskoristilo prostor da se napravi ova krasna dvorana. I ja se tu zahvaljujem izvođaču Novotehniji, gospodinu Miliću, koji je dao svoj doprinos i svi njegovi ljudi da se ona ne samo izradi na vrijeme, nego kvalitetno i u jednim teškim uvjetima gradilišta. I još ćemo dovršiti kad bude temperatura malo veća, ovo je vanjsko igralište, da i to bude lijepo.